Naša je ljubav bila poklon travama jesenjim. Pomiri se srce s kazaljkama na pjesku označenom vlat po vlat, od daha, od timljući i od kratka dana. U šapat pretvoreni živjet ćemo nejasno u plavim oblacima i u lišću svelom. Klonuo je dan mekoćom širokih krila, sjene su pale na vodu i ptice su pobegle nisko. Jedan mračni cvijet, prigušeno sjećanje, negdje zalutalo šušti i lice izranja blisko. Sad mjesec za ogradom čeka kraj kuće, odakle i vjetar uokolo kruži, moj glasnik sanjivi. Što ću naći od juče? Zatvorene prozore, vitku sjenku tvoju i mnogo lišća na njivi. Te razgovaramo sa pesnikinjom Vesnom Paru. Da podsjetimo i na stvaralački opus. To su uglavnom zbirke pesama, knjige pesama, Zore i vihori, Ukleti dažd, Pjesme, Crna maslina, Ropstvo i Vidrama vjerna, Pusti da odpočinem, Koralj vraćen moru, Ti i nikad, Konjanik, Jao jutro, Bila sam dječak, Vjetar trakije, Gong, Otvorena vrata, Karpatsko umiljenje i mnoga druga. Pastoralna i intimistička lirska intonacija Vesne Parun se već posle prve knjige pesama Zore i vihori 1947. godine našla u bezglasnom i gluvom vakumu neprihvatanja i nerazumevanja podvrgnuta oštroj kritici vulgarno-materialističkih kritičara doktrinarnog tipa. Kako ste se tada osjećali? Ja sam upala i nehotice u sve to i u poeziju i u te krugove ljudi. Naprosto sam bilježila u teku prije toga stihove i poslije ta teka došla u ruke Ranku Marinkoviću i Juri Kaštelanu i tako oni su je dali dalje i ponudili da se to štampa izdavaču. Ja sam bila daleko od svega toga, niti mi bilo stalo ni do poezije ni do štampanja. Naprosto sam bilježila svoju nutrinu, svoje doživlje, sve ono što me potresalo tih ratnih dana i odmah poratnih. Te zore i vihore sam nosila na papirićima, u tekama, nastajali su uglavnom na cesti za vrijeme rata. I, kažem, ja nisam počela s ambicijama pjesničkim i u taj vrtlog sam upala time što su mi tu knjigu objavili. Nisam ja o tome mislila jer takva knjiga priliči tom vremenu ili ne. Ja više o tom nisam razmišljala, živjela sam dalje, borila se kao studentica, kao sa svojim intimnim problemima i jednostavno kad je knjiga izašla i bila napadnuta, ja sam bila onda već na Ledinskoj pruzi Šamac Sarajevo. Ja nisam ni znala da je napadnuta, niti sam ja na to reagirala. Kad sam čula, nije me to potreslo jer su me druge stvari, tata, moje intimne, životne, moja sudbina, teške stvari koje sam doživljavala. A nakon toga tifus na pruzi. I ja sam se promijenila u sebi i počela pisati tad neke druge stvari, jer je život donio raskid sa prijašnjom sudbinom, sa prijašnjim životom. I sad sam te nove dojmove opet pisala. I kad sam se vratila s pruge, pročitala sam šta je u meni napisao Marin Franičević i drugi. I šta mi to nije djelovalo, jer to mi nije moglo ni ublažiti druge teškoće života, ni pomoć. Mene
to djelovalo tek puno kasnije kad sam shvatila kakve su oni užase pisali i kako su naprosto kao razbojnici napali jedno nedušno mlato biće. Ja onda nisam bila svjesna toga jer nisam ni mogla misliti da još dan uvizam i takav pogled na literaturu toliko zlo, jer i to se rodilo u okviru jednog socijalizma u jednoj velikoj zemlji koju smo volili i s kojom smo skupa i ratovali na njenoj strani. I da sam tek to poslije shvatila, a i drugi, a ima možda neki koji nisu nikad to ni htjeli da shvate. Međutim, ja što sam se promijenila poslije, nisam pisala tako, nego drugče, to je život koji nas mijenja, koji mijenja situaciju u kojoj se nalazimo, životne iskustva. To onda sam pisala svoje dojmove sa pruge, jer sam htjela naći tamo lijek od svoje intime, od svog promašenog, tog privatnog života i utopiti se u masu, ne po nečijem receptu, nego jednostavno to mi je trebalo, vjerovala sam u zemlju, u kolektiv, u sve to u što sam vjerovala i onda, ali sam morala, kad sam pisala Zore i vihro, ali sam trebala najprije da ispišem i djetinjstvo i rat i sve to, i mladost, prvu ljubav, onda je došlo na red ovo drugo, raskid s tom ljubavi, razočaranja, životna bolesti, tifus, razočaranje i u tu prugu, pa poslije i u omladinu, ali dok sam vjerovala u to i bila u tom zanosu novom, pisala sam drugu knjigu koju su onda osudili da ne valja jer nije lijepa. U prvoj je bilo previše ljepote, pa ovoj drugoj rekli su premalo. Nije ni to mene diralo jer sam i tad opet zagazila u životne probleme. Na tome je čudno ovako govoriti. Trebalo je autobiografiju napisati, pa da onda ljudi paralelno čitaju i pjesme i dokument o životu. Pjesme nisu dokument, one nažalost tako samo sjenu jednu. Oni samo rubove života, jedan koroki. A cijelu sliku života, ja ne znam, jedno da bi roman jedan mogao to sve da obuhvati. A možemo li da kažemo ovako da je vaša knjiga pjesme u stvari ublažavanje ideološke anateme? To bih potkrepio stihovima: klonuo je dan mekoćom širokih krila, sjene su pale na vodu i ptice su pobegle nisko. Jedan mračni cvijet, prigušeno sjećanje, negdje zalutalo šušti i lice izranja blisko. Sad mjesec za ogradom čeka kraj kuće, odakle i vjetar uokolo kruži, moj glasnik sanjivi, što ću naći od juče, zatvorene prozore, vitku sjenku tvoju i mnogo lišća na njivi. To je vaša pesma Sumrak, ili bolje reći deo te pesme. Ipak mislim da je vaša knjiga pesama Crna maslina, koja je izašla 1955. godine, prelomni trenutak u pesničkom stvaranju. Ista je bila uvod u raskošnu i plodnu ispovest žene opsednute biološkim kompleksom tela i mistikom ljubavne ekstaze. To je zagrcnuti solilokvi žene, poklonički i paganski posvećene ljubavi. Dalje dolazi Ropstvo 1957. godine, koje sadrži mnoge bitne odlike vašeg pesništva Vesne Paru. Međutim, stekao sam utisak da u jednom trenutku identifikujete ženu sa prirodom, da ima podosta simbolike u vašoj poeziji. Može li se Crna maslina svrstati u tu poeziju? Može li Crna maslina biti simbol žene? Ovdje se sad puno tih pitanja postavili. Pa meni je teško sad o tom govoriti. To nisu za mene pjesme bile. To su bile neke bilješke, opet bilješke o životu, skice za nešto što ću eventualno napisati jednog dana, dopuniti. Pa tako, poslije sam vidjela da i ta skica može biti pjesma. Ali nikad mi nije bilo u prvom redu do poezije. To ovako kad me pitate vi ili kad kritičar piše, to mi ispada da jednostavno netko
zavrne rukave, sjede za stol i piše, hoće da napiše novu zbirku. A to život piše. Jednostavno se pod tim bremenom života lomiš, posrčeš, tražiš svoje mjesto pod suncem i tražeći ga to obilježiš i poslije, jer ga zapravo nikad ne nađeš, onda u nekakvom kutu, ne mislim samo kao jedan mislim, lokaciju, neku uopće u svojoj sudbini i onda si opet na neki sporedni kolosijek bačen, tu se zatvoriš i pišeš, sabireš to po papirićima i u glavi. I već sam rekla kako se mijenja život, mijenjaš i ti. I crna maslina je samo još jedna, treća je etapa u cijelom tom sudbinskom paklu, da tako rečem. To nije pretjerano kad kažem pakao, jer stvarno moj život, kad bi ga napisala sutra, tu ima i malo više od 9 paklenih krugova. A i dan danas zapravo još uvijek se otvaraju novi. Mene više zanima taj ponor sudbine i ta čežnja da ju napišem kao život nadglasava sve druge čežnje za pjesmom, za zbirkom, više mi niti nije. Ni da ju dovršim, ni da ju predam, gazim po tim papirima, skicama. Mrzim ih što su stihovi koji ne govore život, ne preslikavaju ga. Kam mu sreće da istina što je Todor Pavlov nekad nam nabio u glavu da je odraz života, umjetnost. Kam mu sreće da je to tako, pa da sam pišuć pjesme jednostavno odrazila cijeli taj labirint života. Nego ja sam zdvojna, ja sam očajna, što ništa od života nije unutra, vidim po tome i kad se sretnem za publikom u nekoj dvorani, pa ništa ne znam po njihovim pitanjima, po tome vidim, kad ja sama ne bih rekla nešto o sebi za ludu, sve te knjige koje su imali u rukama. I o tome me nikad niko ne pita, nego me pitaju o poetici, o kao nekim mojim ambicijama, pjesničkim mojim lomovima u poeziji. To se može govoreći samo o formi, o poeziji izdvojenoj od života, ali ako se pita mene, živu, prisutnu autora, meni je važan život, ljudska sudbina. Ja bih žela o tome govoriti, o tome bih mogla pričati lakše nego pisati knjigu, te zore i vihori. Jedna etapa života, pjesme, druga, bijeg, traženje, spasa, treća, crna maslina, osvrta, jedan natak, vidje da je gotovo, da sad trebaš živjeti na novo, početi živjeti, roditi se, kao da si umro i nemate, i nije to bilo nekom tijelu ili nečemu, lako za tijelo, mladost, ljepota, sve tu, možeš jednostavno živjeti, zabavljati se, uživati. To su bile teške godine, mučeničke godine, a tijelo se javlja tu i kao jedna metafora u pjesmama i kao jedan zapravo dio prirode, dio kao što stablo, tako isto i tijelo. Čini mi se da smo se dotakli raspoloženja koje se kod pesnikinje Vesne Parun kreću od melanholične čežnje i očekivanja ljubavi do strasne uverenosti u njenu isceljujuću moć. Prisutan je i nemir žene, zahvaćene lomovima ljubavi i prokletstvom sudbine svog tela, naglašava se subjektivna, intimna komponenta kao osnova i smisao poetskog humanizma. To se sve potkrepljuje stihovima iz pesme i istoimene knjige Ropstvo. Žena sam, moja ispovijest prastara i tužna, drhtala je neizgovorena pred nepomičnom savješću planina. Ostanite bezazleni dok pjevam ovu himnu istinitu o robinji i ženi. Bila sam odana miru ljubavi i plakala sam kada bi vjetar zatresao njene krošnje u nevrijeme. Ljubav je bila jača od mene, a muškarac je bio hram i pročeljem zlatnim od mojih sanja na stupovima moje smjernosti. Koliko je žena robinja, koliko je žena isto što i pesma, ako je već nemirna. A malo čas smo pomenuli i da ostavljate pesme nedovršene, da li pesma uvijek mora da bude nedovršena, da li je žena u prirodi taj peti zid, taj temelj
A kakva je ona u pesmi? Da li je nedovršena zbog pesme? Kao što i sve u ovoj ovakvoj prirodi koju imamo danas dovršeno, pa i pjesma ona može biti dovršena. Život nije dovršen, neka biografija nije dovršena dok si živ, ali tu je, prije toga ste postavili pitanje o tom ropstvu, robovanju. Nije riječ o robovanju tijelom, nije robovanju tijelu. To je ropstvo duše. Lako je za tijelo, tijelo ne robuje. To nema ništa lakše nego znači jedan izlaz za tijelo. Šta uopće znači tijelo? Čulni svijet, čežnje vezane uz vid, sluh, opip, okus, miris, neka glad, neka potreba da se zadovolji neko osjetilo. To nema veze, to nije, to u poeziji ima tek sekundarno značenje. Poezija se piše zbog duše, zbog neutaženih potreba duše, strašnih, nepresušnih. I najsretniji čovjek ima čežnje, ima neutaženu tužeć, a kamoli još kad si nesretan i u tim mladim godinama. Nesretan zato jer ti je duša slomljena, jer nije duši uzvraćeno. Tijelo nema veze, ti je najlakše ideš na ples i zaboraviš ko što rade u novije vrijeme, ovi koji modernije žive i shvaćaju. I nekad su tako tražili mnogi spas i utjehu, pa kažeš, pa šta praviš iz toga tragediju, a to je, pa zato jer nisu nikada duševno osjetili toliko neku sudbinsku vezu, neku ljubav kao cilj svog života. Jer kad imaš takvu koja te ponese, koja ti dušu digne gore do neba i najedan te baca dole na zemlju, u blato, kad ti jednostavno razbija drugi čovjek dušu, može i drugi koje voliš, može i rođena braća, sestre, roditelji, i zavičaj, sve te neuzvraćene i sve te katastrofe, pa to nije neuzvraćenje tijelu, to je, ima knjiga o tom napisani, priručnika i ne znam čega, danas modern čovjek, moderna žena, ima hiljadu izlaza i rješenja, pa slobodni su i mogu dali, ali ti ne možeš ako ti je duša zarobljena nekim, nečim, jednom vezom, jednom činjenjem, jednim idealom. Ko što i ako imaš ideal, drugi neki, ne te naravi privatni, nego i javni ili politički, ili to, pa ako se to ruši u tebi, pa ti ne možeš, ti moraš izgraditi cijeli neki novi svijet i moraš čekati da ti povijest donese poslije 50 ili 100 godina neki drugi model ili nešto. A ti ne možeš, ti si sebe ugradio u jedan ideal, ti više nemaš drugog sebe. I svi veliki idealisti, koji radije umru, poginu, ako malo i malo naslute da im se taj ideal ljulja ili da će jednog dana ostati bez njega, ono radije odu. Dok su još s tim idealom srođeni, nego da budu prepušteni toj katastrofi, da ih ideal napušta. Pa to su velike stvari biti u ljubavi. Nije to ljubavno razočarano, to je razočarano u čovjeka, u ljudsko biće, u ljude. To je nalik ludilju, nalik paklu. Šta je tijelo? Tijelo je igračka, jedna tijelo nema. Nikako to vi muškarci svi odreda pretjerujete u tome. Ropstvo je upravo to što vi prvenstveno ženu kao tijelo, kao čula gledate. I tako onda reagira te kritičari muški i na žensku poeziju i na sve. Ili krstite tijelom ono što stvarno nema. Zato jer vi polazite od tijela. Kad vas vidi jedna žena, duša tek dođe poslije navikama ako vas ona voli. Vi u stvari zavolite tijelo, neće, mi to tek poslije se osvijestimo i to je šok strašni, kad vidite da je to bilo zapravo ne ti, tvoja ličnost, tvoja duša, tvoje nego je to neko tijelo koje je ponijelo. Tako da zapravo pjesnikinja koja to doživa, ona mora mrziti tijelo, mora mrziti čula i strpat ga u poeziju, zato jer ga u životu potpuno zaključa, negira, zatvori se u četiri zida, i onda zabljesne u njenim stihovima nekakva Venera, nekakva Adam i Eva. Jel, isto kao u Van Gogovim slikama. Zna se koliko je bio nesretnik.
patnik, ništa nije imao, ni ljubav, ni dom, ni ništa. A tamo imamo ne jedno, 1000 sunca na tim pejsažima, tamo sve gori, sve u plamenu, sve kao u nekoj ljubavni vatre, vatre ljubav. A od toga ni traga zapravo. Za kraj razgovora bilo bi dobro uzeti jednu strofu iz vaše pesme Seobe. Naša je ljubav bila poklon travama jesenjim. Pomiri se srce s kazaljkama na pijesku označenom vlad po vlad, od daha, otimljući i od kratka dana. U šapat pretvoreni živjet ćemo nejasno u plavim oblacima i u lišću svelom. U kakve se sada to daljine, u kakve se to horizonte seli pero Vesne Parun? Šta bi ja imala seliti u poeziju i u neki drugi stil, u druga područja? Ako se ja u samom životu sad ne nalazim pred takvim alternativama, pred takvim bespućima i premošćenjima, a ja ne znam što me, ja znam da neću biti sutra na istom mjestu do godine, da se nešto mora dogoditi, da nešto moram učiniti i život će se sam pobrinuti za to. A ja ne znam što. Moj sadašnji trenutak poezije može biti samo to pitanje, naslučivanje toga razrješenja čvora, tog izlaska iz labirinta, ako se iz toga može izgraditi pjesma, samo što mi nije do pjesme u ovom trenutku, jer sam toliko zakupljena baš tim razrješavanjem vlastitog života, to mi je i dužnost, ne samo prema poeziji. Poezija je u drugom redu, ako iz života nešto napravim što u tom trenutku moram, ili ako se odlučim da tako bude i dalje kako jesam, ali ja moram donijeti u sebi odluke koje su za mene povijesne, uvijek svaki od nas gradi svoju povijest, to su etičke, to su u odnosu i prema drugim ljudima važne, odgovorne. Ja sam time zaokupljena, to su sve drame. A onda negdje je neki lirski uzdah, neka lirska meditacija usput padne i bude zabilježena, to je na marginama života. Još uvijek, sad, ništa ne znače godine. Žena sam, moja ispovijest prastara i tužna, drhtala je neizgovorena pred nepomičnom savješću planina. Ostanite bezazleni, dok pjevam ovu himnu, istinitu o robinji i ženi. Bila sam odana miru ljubavi i plakala sam kada bi vjetar zatresao njene krošnje u nevrijeme. Ljubav je bila jača od mene, a muškarac je bio hram. I pročeljem zlatnim od mojih sanja na stupovima moje smjernosti.